Zaključci drugog Vatikanskog koncila između ostalog po prvi put spominju karizmatsku obnovu i karizmatski pokret. U početku je sve počivalo samo na teoriji, a nakon nekoliko godina zaživjela je i praksa. Sve je počelo u Americi 67. godine na dva sveučilišta, Notre Dame i Duquesne, gdje su dvije grupe mladih ljudi neovisno jedna od drugoj počeli sa duhovnim vježbama i molitvu za izljev Duha Svetoga. I to se dogodilo kao iskustvo, zaista silaska Duha Svetoga među njih. Oni su doživjeli jednu izvanrednu milost koja se od tada naziva krštenje u Duhu Svetom i izljev Duha Svetoga. I taj iskustvo se širilo nevjerojatnom brzinom. Kroz 2 godine većina zemalja svijeta, katoličke zemalja svijeta su već to iskustvo imale. Tako da već 73. imamo na Gregorijani u Rimu prvu karizmatsku zajednicu. 73. također u Briselu kardinal Suens osniva ured Međunarodne službe katoličke karizmatske obnove, koji tamo djeluje sve do 84. kad se seli u Rim na adresu Palazzo della Cancelleria u Vatikanu i od tada do danas je tamo. Ispravno je upotrijebiti termin karizmatska obnova, a ne pokret, jer zahvaća sve kategorije ljudi. Dakle, ne odnosi se isključivo na crkvene velikodostojnike, već u njega mogu biti uključeni i obični vjernici, laici. U Hrvatskoj se situacija oko karizmatske obnove nije puno razlikovala od trenda u svijetu. Pa relativno brzo je karizmatski pokret ili karizmatska obnova došla u Hrvatsku preko svećenika koji su studirali u Rimu ili koji su služili u nekim drugim dijelovima svijeta, preko laika koji su bili uključeni u tu obnovu. Oni bi se vraćali doma, donosili to iskustvo. Formirali su se prve molitvene zajednice karizmatskog tipa, molitvene grupe. Pozivali su se i neki značajni tada karizmatici, svećenici koji su dolazili u Hrvatsku i održali prve seminare. Tako već 70 godina imamo oduševljenje za karizmatski pokret. Tako vidimo neke naše svećenike poput Josipa Marcelića, Božidara Medvida kao voditelje prisutne na susretima s papom. Na filmu se vidi 1975. godine u Vatikanskim vrtovima gdje papa Ivan Pavao II prima 700 voditelja iz svih dijelova svijeta, karizmatskih voditelja, i na tom filmu se vidi njih dvojica. Tako da danas u Hrvatskoj ima najrazličitih vrsta ljudi koje možemo smatrati karizmaticima, iako i karizmatska obnova predviđena za sve strukture, za sve ljude. Ona nema čvrstu organizaciju, čvrstu strukturu, nema članstvo, nema voditelja. Znači, ona je to nešto spontano djelo Duha Svetoga. Nakon 4 desetljeća djelovanja karizmatske obnove, danas se može realno sagledati što je taj fenomen donio katoličkoj crkvi. Znači, to je jedan trenutak u životu vjernika kad doživi osobni susret sa živim Isusom Kristom ili sa Duhom Svetim i od kojeg on počinje intenzivno živjeti svoju vjeru. To je znači prilika da se postigne određeni hod s Bogom i određena posvećenost rastu u zrelosti kršćanske vjere, koju neki iskoriste dobro, a nažalost neki ne. Katolički karizmatski pokret i karizmatska obnova samo jedno od načina izražaja vjere u katoličkoj crkvi, jedno od bogatstva koje katolička crkva ima, ali svakako je iskustvo koje je možda ovako rubno zbog svojih manifestacija Duha Svetoga gdje se očituju te karizme i zbog toga se mnogo o tome govori, postoji mnogo nepoznanica, došlo do povezanosti različitih zemalja s različitim iskustvima. Postoji to vrhovno koordinacijsko tijelo u Vatikanu, znači ICRIS, koji skuplja sve te informacije s terena i onda dovodi se do toga da se pozitivna iskustva proširuju, negativno na njih se ukazuje. ICRS je kratica koja znači Međunarodna služba katoličke karizmatske obnove. To je jedno vrhovno koordinacijsko tijelo katoličke crkve sa sjedištem u Vatikanu, koje se bavi koordinacijom, savjetovanjem, uslugama čitavoj karizmatskoj obnovi u čitavom svijetu. Kao svojevrsnu potvrdu crkvenog prihvaćanja karizmatske obnove, napravljen je polusatni film koji kronološki prati sva važnija zbivanja povezana s ovim fenomenom. Pa film smo napravili prvenstveno da predstavimo katoličku karizmatsku obnovu ili katolički karizmatski pokret, da ljudi u crkvi shvate i saznaju da je to jedan od 60 priznatih pokreta katoličkoj crkvi. Još ima 60-ak pokreta koji su na promatranju. Znači, da se vidi da crkva podržava taj pokret, da papa podržava taj pokret. Imamo izjave papa
od Pavla VI. Do Ivana Pavla II. za njih Benedikt, koji govore o katoličkoj karizmatskoj obnovi. Imamo neke interesantne detalje, filmove stare koji, recimo susret u Bazilici Svetog Petra 1975. sa Pavlom VI. Kad se pljeskalo u katedrali, kad se molilo drugim jezicima, što je tada bila strašna novost u katoličkoj crkvi, mnogi su to tada prepričavali, da je to vrlo interesantno vidjeti na tom filmu. Imamo izjavu Ivana Pavla II, njegovi čak nekoliko izjava o karizmatskoj obnovi, njegovo mišljenje o svemu tome, što su svakako potvrde našoj obnovi, ali određena pusta koja treba slijediti. Dakle, karizmatski pokret donio neke novosti koje su za obične vjernike velika nepoznanica, kao što su karizme. Jedna od najčešćih karizma karizmatskog pokreta je dar jezika. Tu su darovi proroštva, darovi izlječenja, čudesa i ostale stvari koje su za mnoge vjernike velika nepoznanica i koje ne znaju puno o tome. Tako da mnogi smatraju da to nije nešto što je katoličko, nego što pripada nekakvim drugim kršćanskim denominacijama, pa da bi izbjegli suglasice, da bi uvjerili ljude da se zaista radi o katoličkoj duhovnosti, koje što katolička crkva podržava. Naša je bila ideja da napravimo taj film i da jasno dokažemo ne samo laicima, nego i mnogim svećenicima koji su skeptici, da mogu imati povjerenja da ako se toj obnovi pristupi na jedan pravilan način, da može donijeti određene lijepe plodove za crkvu. Da quando nel 1972 venni in contatto col rinnovamento, sperimentando... Godine 1972. dospio sam u kontakt s karizmatskom obnovom i tada sam tiho obnovio sakrament krštenja, te sam u svome životu i svećeničkom radu primijetio velike promjene. Sve počelo s velikom radošću koju mi je pružao moj svećenički rad. Imao sam nevjerojatno suosjećanje za vjernike. Isus je postao središtem moga života. Sve što mi je bilo prije važno, sada je došlo na drugo ili treće mjesto. Doista mi je bila važna samo jedna stvar, odnosno Isus. Nella mente avevo una cosa sola, Gesù. Essere nel rinnovamento carismatico da più di 25 anni ha cambiato in modo straordinario. Kada sam se prije više od 25 godina posvetio karizmatskoj obnovi, život mi se iz temelja promijenio. Oduvijek sam volio katoličku crkvu i uvijek sam prakticirao katoličku vjeru. Bio sam dobar vjernik, dakle, govorim vam iz te perspektive. Ali kada sam se počeo baviti karizmatskom obnovom, nakon što sam obnovio sakrament krštenja, otkrio sam nešto dublje od onoga što sam prije osjećao. Postigao sam novu, dublju vezu s Isusom Kristom. Moj život poslovnoga čovjeka tada se promijenio. Do tada sam stalno nekome nešto naređivao i očekivao da će oni izvršavati moje naredbe. Potom sam otkrio da tu poslovnu praksu sada mogu primijeniti u službi Božjoj. Samo što više nisam htio ja naređivati, već sam iskoristio svoje misli, odluke i volju da zatražim od Gospodina da mi kaže što želi da ja radim. Zato mi trebaju talenti i sposobnosti koje mi je Bog dao kako bih i druge vodio u takvu vezu s Isusom. Che Egli mi ha dato per condurre altri a questa relazione con Gesù.